mrazovac. Mrazovac često mogu zamijeniti sa srijemušom, a u jesen kad cvjeta ima cvjetove slične šafranu pa ga je moguće zamijeniti sa šafranom. Ima lukovicu koji je šafran, iako je lukovica puno veća. Sad, kako ga razlikovati od srijemuša? Listovi srijemuša mirišu intenzivno na kombinaciju luka i bijelog luka, a ovaj ne, tako da je tako najbolje. Jako je otrovan, tako da ga ne treba zamijeniti sa ostalim. Ako sad uspijem iskopati lukovicu. Evo, to su te lukovice kad se iskopa. Znači mrazovac ima pravo velike lukovice, teško ih je zamijeniti sa lukovicama šafrana. I baš je šteta što se jedu one male, a ne jedu se ove velike. I još jedan od načina raspoznavanja ovoga i šafrana je što šafran cvjeta u proljeće, to je najranija proljetna biljka, a mrazovac cvjeta u jesen.